Pozdrav lažovi i dobrodošli u nove transfer vijesti. Danas je na redu ono što ja zovem Baba Vanga content. Tko će gdje završiti i za koliko novaca, očito je tema koju vi poprilično volite, a to ste i dokazali po pregledima i lajkovima na prošlom videu. Prije nego krenemo, još jednom se zahvaljujem svim članovima kanala koji nas podržavaju mjesečnom pretplatom. Ante Bego, Lažni Zeus, Nano, Bubix Master, Torcida i Jay-Z kao legende, Ivan Puklin kojeg pamtimo, kao jednog lažova i DJ Crow G koji je uplatio članarinu od čak 100 kuna. Najljepša vam dala, dečki. Ako vi želite postati član i podržati naš rad, to možete učiniti klikom na prvi link u opisu videa. Dosta reklama, krećemo u akciju. Pa da krenemo, jebem li vam Baba Vangine oblake. Za Branimira Cipetića, 25-godišnjeg braniča Širokog Brijega, ovog ljeta bore se Hajduk i Osijek. Cipetić, rođeni Splićanin, prošle godine je stigao na pecaru iz španjolskog drugoligaša Alicantea i odmah postao najbolji desni bek Bosansko-Hercegovačke lige, te zaradio poziv u reprezentaciju BiH za dodatne kvalifikacije za europsko prvenstvo protiv Sjeverne Irske u Zenici. Bog te kolika rečenica, ne mogu doći do zraka. Moram iskreno reći da ga nikad nisam gledao kako igra i stvarno ne znam apsolutno ništa o njemu. Transfermarkt kaže da vrijedi 450 milijuna eura, a ugovor mu ističe za nešto manje od 2 godine. Što znači da bi realno njegova cijena u slučaju prelaska u Osijek ili Hajduk bila veća od 450 tisuća eura ili bi uključivala neke bonuse za Široki prilikom sljedeće prodaje igrača. Lazio kreće po Davida Silvu. Čelnici talijanskog kluba javili su se agentima španjolskog nogometaša koji nakon 10 godina napušta Manchester City, pošto mu istekao ugovor, a nije ga produžio. Sada čekaju njegov odgovor, žele li karijeru nastaviti u Rimu. Da, o ovome se priča već neko vrijeme, ali ja iskreno ne vjerujem da će David Silva završiti u Laziju. Jest da ima 34 godine i da će teško dobiti posao u jednom od najvećih klubova na svijetu, ali mislim da on može ipak puno bolje od Lazija. Barem u neki klub koji realno ima šanse za borbu za poneki trofej. Lazio, bojim se da nije na tom nivou, barem ne još. Willian je sve bliže Arsenalu, Brazilac stiže iz Chelsea po isteku ugovora, piše Times. Sve bi trebalo biti službeno ovaj tjedan kad Chelsea odigra svoju utakmicu u Ligi prvaka protiv Bayerna. Willian će uskoro napuniti 32 godine i sigurno je da još par godina može igrati na visokom nivou, ali on definitivno ne bi bio dugoročno rješenje za Arsenal koji već godinama traži dobitnu kombinaciju za povratak u sam vrh premiershipa. Pozitivno u cijeloj priči za Arsenal je što bi došao besplatno ako uopće ima istine u ovoj Baba Vanga priči. Prema pisanju argentinskih medija od transfera Alana Franka iz Independientea u Dinamo neće biti ništa. Navodno je upravu hrvatskog prvaka razljutilo neozbiljno ponašanje Argentinaca jer su išli nekoliko puta podizati cijenu za svog branića. A joj, baš su bezobrazni, razljutili su mi upravu GNK Dinama koja je navikla drugima dizati, a kad njoj neko digne, onda su uvređeni i iznenađeni. Iskreno mislim da bi ovaj transfer i onako bio totalna glupost, a vjerovatno je i obična izmišljotina. Dat za Južnoamerikanca 4-5 milje eura kojem će sigurno trebati bar 6 mjeseci da sve pohvata, da se privikne na europski nogomet, nauči jezik, a istovremeno ti Guardioli šutalo kipe sjedeći na klupi. I u krajnjoj liniji za koliko bi ga prodali jednog dana ako ga sad plate recimo 5 milja eura. Dobili bi maksimalno 7-8, jako teško da bi dobili više. Znači, bila bi to premala zarada za GNK upravu koja je navikla kupovati jeftino ili vaditi iz omladinskog pogona i onda prodavati skupo. Hoffenheim je od Eintracht Frankfurta kupio srpskog ofenzivca Mijata Gačinovića. Za Eintracht je odigrao 116 utakmica i zabio 3 gola, a za Srbiju ima 18 nastupa i 2 gola. Po meni, dobra kupovina Hoffenheima. Gačinović u Frankfurtu igrao dosta dobro, ima 25 godina i tek treba pokazati gdje mu je krajnja granica. Biće zanimljivo promatrati njegov dalji razvoj. Barcelona će prodati Martina Braithwaite-a u West Ham za 20 milijuna eura nakon što ga je dovela iz Leganjesa za 18 milijuna eura prije manje od pola godine. Danski ofenzivac je u Blaugranu stigao izvan prelaznog roka uz dozvolu Španjolskog saveza zbog teške ozljede Luisa Suareza.
sigurno se svi sjećate tog transfera. Bitno je da su oni oštetili Leganjes usred sezone i otežali im bitku za opstanak, i to uz blagoslov Španjolskog nogometnog saveza. Eto, navijam za Barcu, ali ovakve stvari mi se jednostavno gade. Ako ti kao jedna Barca u omladinskom pogonu nemaš igrača koji može uskočiti popuni trupu, onda skoči, brate, s mosta umjesto da se brukaš ovako i nagrđuješ imidž kluba. France Football piše da je Cristiano Ronaldo još na polusezoni odlučio iz Juventusa otići u Paris Saint-Germain, ali zbog pandemije koronavirusa sve je propalo. Klasična Baba Vanga clickbaitera. Ja sam na polusezoni odlučio da neću više pušiti i onda dođe korona i plan mi propadne. E, a sada ja glumim malo Nostradamusa. Toni Datković, koji je s Hueskom osvojio drugu španjolsku ligu, u petak će se vratiti u zagrebačku Lokomotivu na pripreme uoči kvalifikacija za Ligu prvaka. No Datković se baš i nije naigrao u Hueski, obilježio je samo 7 nastupa. Međutim, pošto se Dinamo rješava Di Lavera i traži drugog branića, mene osobno ni najmanje ne bi začudilo da ga ne nađu i da Lokomotivi onda uzmu, recimo, Collingera. Datković će njega zamijeniti, a Collinger kao jedan od najboljih branića lige prelazi u Dinamo. A, šta kažete? Ovo je po meni vrlo, vrlo realna opcija. Pogotovo nakon ovog spektakla u medijima sa kupovanjem argentinskog branića za 4-5 milijuna eura o kojem smo malo prije pričali. I za koje sam rekao da je vjerovatno obična izmišljotina. Mario Balotelli blizu je potpisa za rumunskog prvaka CFR Cluj nakon što je zbog lošeg ponašanja potjeran iz talijanske Breše. No spominjala se Crvena zvezda u toj priči, ali sad već dugo nisam ništa čuo oko toga. Tko god da ga uzme, učinit će si medvjeđu uslugu. Toliko je dobar za atmosferu momčadi da ga u ligama petice više nitko ni ne želi. Evo konačno jedna vijest, a da nije djelo Baba Vangi. Ferran Torres, sjajni krilni nogometaš, potpisao je za Manchester City. Engleski doprvak platit će 20-godišnjeg ofenzivca Valenciji 23 milijuna eura, a španjolski klub dobit će još novca ako se ostvare bonusi iz ugovora. Presretan sam što sam došao ovdje, svaki nogometaš sanja biti uključen u napadački nogomet kakav igra Manchester City. Volim Guardiolin stil igre i moj san je bio s njim surađivati, rekao je Torres, za kojeg se City borio s Juventusom i Realom. A šta si drugo mogao i reći kad dolaziš u Manchester City nego da obožavaš Guardiolu? Ili kažeš tako nešto ili se odmah pomiriš sa sjedenjem na klupi. U dresu Valencije je odigrao 97 utakmica, zabio 9 golova i imao 12 asistencija. Prošle godine s 2 gola u finalu protiv Portugala donio španjolskoj naslov europskog juniorskog prvaka. Vjerujem da ste gledali tu utakmicu, da se sjećate, u njoj je igrao i Dani Olmo. Sljedeća vijest nije transfer, ali ne mogu ovo ne spomenuti. Iker Casillas službeno je završio nogometnu karijeru u 39. godini. Legendarni španjolski golman svoju posljednju sezonu odigrao je u Portu, kojim je osvojio duplu krunu. Ove sezone nije odigrao ni jednu utakmicu nakon srčanog udara na treningu. U mirovinu odlazi nakon 21 godine profesionalne karijere, čega je 15 proveo u madridskom Realu. Niko Kovač od dolaska na klupu Monaka radi na pojačavanju obrane. Jednog novog stopera već je doveo, a još dvojca su mu na listi želja i radi na njihovom dolasku. Prva prinova u Monakovoj obrani je Axel Disasi, 22-godišnji stoper kojeg je doveo iz Reima za 14 milijuna eura uz moguće bonuse od još 3 milijuna. Već znam da sam krivo pročitao ta francuska imena, ali jednostavno ne mogu si pomoć. Monako je na dovođenju Disasija, kojem je ugovor s Reimom vrijedio još godinu dana, radio još i prije Kovačeva dolaska, a posao je zaključio u ponedjeljak, izvijestio je L'Equipe. Istovremeno France Football javlja kako se Kovač sad okreće bekovima, te da je napikirao dvojicu koju vrlo dobro poznaje iz Bundeslige. Ugledni list piše da je Kovač veliki fan 28-godišnjeg Kevina Fokta, koji je proteklu sezonu proveo na posudbi s Hoffenheima u Bremenu. Bivši hrvatski izbornik želio ga je dovesti u Bayern, ali nije uspio uvjeriti upravu da odobri transfer. Drugi je Marius Wolf, 25-godišnji desni bek Borussia Dortmund, kojeg je vodio u Frankfurtu. Borussia navodno traži 10 milijuna eura, a Kovač ga vidi kao idealnu zamjenu za Benjamina Henriksa, koji je otišao na posudbu u RB Leipzig s opcijom otkupa. Ali to nije sve. Priča se da je Kovač nagovorio Luku Jovića da preseli iz Madrida u Monako. I ako je stvarno tako, to bi bilo odlično za Jovića, koji se izgleda nikako ne može snaći u kraljevskom klubu. On mora početi opet igrati u prvih 11 i vratiti samopouzdanje i formu.
iako neke babe Vange pričaju da bi mogao završiti i kod Rebića u Milanu. Odlazak Dejana Lovrena u Zenit ipak je ostavio rupu u obrani Liverpoola, koji traži novog braniča za rotaciju. Čini se da ga Jurgen Klopp pronašao u alžirskom reprezentativcu Aissi Mandiu, 28-godišnjaku koji je karijeru započeo u mlađim kategorijama francuskog Reima, a 2016. je prešao u Betis. On je u 4 godine sakupio 141 nastup u svim natjecanjima, postigao 5 golova i 2 puta asistirao. Slične građe kao Lovren i od njega se neće očekivati da zauzme mjesto u udarnoj postavi novog engleskog i još uvijek aktualnog europskog prvaka. Juventusova ofenziva već od sljedećeg će mjeseca biti jača za Dejana Kuluševskog, 20-godišnjeg Šveđanina makedonskih korijena kojeg je Juventus u siječnju doveo iz Atalante za 30 milijuna eura. Kuluševski je sezonu proveo na posudbi u Parmi gdje je nakon samo pola godine uspio izboriti transfer u talijanskog prvaka, a 6 mjeseci zatim postati najbolji mladi igrač Serie A prema portalu Football Italia. Stoga su očekivanja u Torinu već sada velika, budući da ga trener Maurizio Sarri vidi kao jednog od stožernih ofenzivaca te kao veliku ispomoć Cristiano Ronaldo, koji se ove sezone napatio igrajući za blijedi Juventus koji na kraju uspio osvojiti Scudetto s bodom ispred Intera. Ne znam kako vi mišljenje imate o Kuluševskom, ali ja mislim da će biti zvijer od igrača i ovo je odlična kupovina Juvea. E sad, koliko će to biti dobro za samo Kuluševskog koji će imati ogromnu konkurenciju na desnom krilu jer igra istu poziciju kao Dybala, teško je reći. Mislim, može on igrati lijevo krilo kao što je pisalo u ovom tekstu koji sam čitao, ali tamo je Ronaldo ipak izbor broj 1. Tako da, ako opet ne ode na posudbu negdje, bojim se da ovo neće biti baš najbolji potez za njegovu karijeru. Ali mlad je, tek mu je 20 godina, pa nek se bori. I da, šteta da nije odlučio igrati za Makedoniju, jer koliko vidim ima jedan nastup za A selekciju Švedske. A evo i malo o mom najdražem klubu Bayernu. Bayern i Borussia Dortmund u verbalnom su ratu, započeo ga je Uli Hoeness komentirajući transfere kluba iz Dortmunda. Kada oni kupe talentiranog igrača, on počne igrati dobro, odmah se iz kluba ili izvora bliskih klubu može čuti da je na prodaju. Kako igrač može pokupiti klubski DNK ako se osjeća kao objekt za prodaju? Hoenessov povod je bila Borussina kupovina mladog Engleza Bellinghama iz Birminghama za nešto više od 25 milijuna eura. Čini mi se da su Bayernu frustrirani što ih je Bellingham odbio i što je došao u Borussiju, rekao je Roman Weidenfelder, bivši golman Dortmunda. Sportski direktor Dortmunda Michael Zorc smatra da su izjave iz Bayernovog tabora poprilično arogantne, budući da svake godine imaju 250 milijuna eura za trošenje. Zamisli ti to, dečko je odbio Bayern. Pa nije kreten da ide grijat klupu, u Dortmundu će sigurno dobiti priliku iako mu je tek 17 godina. Odlična kupovina Dortmunda i ako se ovaj igrač razvije kako se očekuje, na njemu će zaraditi ogromnu lovu, možda čak i 100 milijuna eura. Hrvatski nogometni prvak, momčad zagrebačkog Dinama, ostvarila je još jedan izlazni transfer. Iako milijun eura odštete danas više ne predstavlja neku basnoslovnu cifru, ona iz ovog konteksta može zvučati kao jako unosan posao. Ne samo zato što je pandemija koronavirusa poremetila čitavo tržište, već i zato što je ostvarena za igrača koji u momčadi, onoj seniorskoj, igrao vrlo malo. Naime, 20-godišnji Roko Baturina postaje novi igrač mađarskog Ferencvarosa. Drugi dio sezone proveo je na posudbi u slovenskom Bravu gdje je u 16 utakmica postigao 8 pogodaka, a upravo je bio ušao u zadnju godinu važećeg ugovora s Modrima. Odšteta je dakle okruglih milijun eura. Mladi Baturina za Dinamo je u karijeri odigrao svega 14 minuta. Bilo je to u drugom kolu, netom završene sezone HNL-a u kojem su Modri s 3-0 slavili na gostovanju u Koprivnici. Dakle, Hajdukovo dite unovčija je Dinamo i to je još sin legende Hajduka Mate Baturine. A jebote zmija, ovo je baš tužno. Ne dajte više da vam se talenti rasipaju Splićani, dosta je bilo tih sralja. Aleksandar Gorgon napustio je Rijeku. Nakon 4 godine i 4 osvojena trofeja s Rijekom, napušta Rujevicu. Odlazi u poljski pogon iz Češćina, ne znam to ne izgovoriti, žao mi. I to sve u dogovoru s Rijekom, jer imao je ugovor do 2023. godine. Jasno, nepoznati su financijski uvjeti prekida suradnje, ali činjenica je da se Rijeka oslobađa najtežeg ugovora, koji iznosi neto 180 tisuća eura. Sada je prioritet prodati Čolaka, ali još godinu dana zadržati na posudbi Franka Andrijaševića koji u stvari igrač Genta.
Teški će ovo biti udarci za Rijeku, prije svega mislim ako prodaju Čolaka. Gorgon će uskoro 32 godine i logično je da ga se žele riješiti i ubaciti nekog mlađeg, ali naći zamjenu za Čolaka bit će već malo teži posao. Vidjet ćemo šta budućnost donosi. Kako su i najavili, u tišini, bez velike pompe, u Osijeku rješavaju tekuću problematiku u početku prijelaznog roka, nakon što su otkupili ugovore Endokita od španjolskog Getafea, Igora Silve od grčkog Olimpijakosa, još su s jednim svojim dosadašnjim igračem dogovorili produžetak ugovora. Ukrajinac Dmitro Lopa, u ovom trenutku najstariji među bijeloplavima, ostaće u gradskom vrtu idućih godinu dana. Ugovor mu je istekao, pa mu je ponuđen produžetak koji on prihvatio i od početka priprema Osijeka prije dva dana stavio se na raspolaganje treneru Ivici Kuleševiću. Drugačija je situacija s također iskusnim Tomislavom Šoršom i njemu je istekao ugovor, a novi mu nije ponuđen, što znači da će karijeru nastaviti negdje drugdje. Već tijekom proljeća ugovor je sporazumno raskinut i s napadačem Jerryjem Mbakoguom. To su one radnje koje se nazivaju provjetravanjem slačionice. A izlaza iz nje u gradskom vrtu moglo bi biti još, jer čini se Osijek neće praviti smetnje veznom igraču Karlu Kamenaru ako pronađe sredinu u kojoj će nastaviti karijeru. Hajdukov Juranović sada je definitivno igrač Poljske legije, kao što smo pričali u prošlom videu o transferima, a Hajduku sada slijedi traženje novog desnog beka koji će ga zamijeniti. Darko Todorović je jedno od mogućih rješenja, igrač Red Bull Salzburga u protekle dvije sezone stao na samo 21 nastupu, a riječ je o BiH reprezentativcu. Na polju dubi imao gotovo zagarantiran status, ali je li to financijski isplativo ulaganje u ova teška vremena, odlučuje struka Hajduka. Nihad Mujakić je doveden na dugoročnu posudu, mogao bi onda i Todorović, zašto ne, uvijek ima prostora za dogovor. U HNL-u je gotovo nemoguće pronaći takvog igrača, spremnog odmah uzeti mjesto u udarnom sastavu. Osim toga, Hajduku je u ovom trenutku jednako važno plasirati neke igrače u inozemstvo za solidnu odštetu kako se ne bi ugrozilo ukupno poslovanje kluba. Da, bit će zanimljivo vidjeti tko će preuzeti Juranovićevu ulogu. Poznavajući Tudora iz ovih zadnjih 6 mjeseci, ne bi me začudilo da na kraju to bude Tahiraj ili Kreković ili možda čak i Jakoliš, no nadajmo se da je Igor shvatio da nema ništa od tvrdoglavosti i njegovih fiks ideja. Eto ekipa, mislim da je dosta vijesti iz nesvijesti za ovaj put, jednom tjedno ćemo se igrati Baba Vange i baljezgati o transferima od kojih će se samo poneki ostvariti na kraju. Hvala vam što ste gledali video do kraja. Vi ste na kanalu Lažna devetka. Mjesto gdje nogomet nije sve, ali sve je ništa bez nogometa. Do sljedećeg videa, uživajte mi ekipa i lijep pozdrav. Zatvorite kafić, razbijte diskoteku, razbijte hotel, imamo i ja ćemo sve platiti. Let's go, Texas!